200 grama krumpira, kuhati oko 17-18 minuta, ne smiju se raspasti. Trideset grama maslaca, ostaviti da tako stoji do upotrebe. 7 grama suhog ili 20 grama svježeg kvasca. 10 grama šećera, 2 decilitra mlake vode, 100 grama glatkog brašna, negdje se kaže meko brašno. Ostaviti da kvasac nadođe 15 minuta. Standardna čašica, 180 grama bilo kojeg jogurta, čvrsti ili tekući. 5 velikih žlica suncokretovog ulja, 600 grama istog brašna, 12 grama soli, dodati polovicu. Ponovo dodati polovicu preostalog brašna. I sada dodati preostalo brašno. Podignuti tijesto i odvojiti ga od posude uz pomoć kuhače. Tijesto će biti malo ljepljivo, ali budite bez brige, takvo mora biti. Dodati vrlo malo brašna da se ne lijepi za podlogu. Ostaviti da se prvo diže pola sata. Za to vrijeme u ugrijanu tavu dodati ulje i 250 grama luka. Pirjati ili dinstati 10 minuta. 500 grama mljevenog mesa, može bilo koje. Ja sam koristio pola svinjetina i pola junetina. Oboje od buta. 12 grama soli, papar po želji. Nastaviti pirjati 15 minuta. Nakon pola sata tijesto promjesiti. Ako ste sve napravili kao i ja, ukupna težina bi trebala biti oko 1360 grama. Svaka loptica je teška 200 grama, a ostatak tijesta oko 350 grama. Dodati malo brašna i ostaviti ga tako do upotrebe da stoji pokriveno ili poklopljeno. Podijeliti na 5 jednakih dijelova. Bilo koji sir koji bi koristili za picu i mozzarella. Papir za pečenje. Pokriti do upotrebe oko 15 do 20 minuta, taman koliko vam treba da zamotate kiflice.
pokriti do upotrebe taman dok se ispeku sendviči. Peći oko 15 do 18 minuta na 200 stupnjeva sa uključenim ventilatorom na vrući zrak ili na 220 stupnjeva isto oko 15 minuta sa uključenim gornjim i donjim grijačem. Okrenuti barem jednom da se ravnomjerno ispeče. Premazati odmah vruće s malo ulja. Kiflice peći oko 20 minuta na 175 stupnjeva sa uključenim ventilatorom na vrući zrak, sa uključenim gornjim i donjim grijačem, peći na 190 stupnjeva također oko 20 minuta. Šećer u prahu. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak redom po brojevima i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za slične video recepte koje ste možda propustili, a zaista bi volio da ih pogledate.